Danas se Impe i ja nalazimo u pustinji, međutim ovo nije bilo kakva pustinja, nego u ovoj pustinji je neko preživljavao 100 dana. Mi imamo jedan zadatak, pored nekih mini igara što će da se dešavaju u ovom videu, isto tako ćemo i da istražimo i da vidimo što je se tu sve napravilo. A vi lajkujte ovaj video ako želite da Impe i ja započnemo neko svoje preživljavanje u pustinji. Jessim padne, halo? Oho, gdje si Šone? Pa šta je ovo? Pa 100 dana je ovo neko radio, ko zna šta se ovdje sve... Pa buraz, pa gledaj ti samo, znači ja ne znam sad gdje smo mi trenutno, ali dok smo ušli ovdje smo se pojavili, znači imamo neki bazen, znači ovdje da se brčkaš noge malo, da oper noge, usmrdio se, ja. Vidi, ovo nije 100 Minecraft dana, nego 100 pravih dana. Pa 100 pravih, pa to je to, pa dobro, u suštini znači 100 dana je u svakom slučaju i ovako i onako, znači ljudi pogledajte vi ovo, Impe, halo. Jesti, Jesti, aha, gdje ćeš tamo? A tamo izlaz, jel? Ali imaju ovamo neke prostorije, bora, šta je ono? Joj, gledaj, gledaj ovih detalja. Au, ljudi, moj, gledaj šta je ovo, Impe? Ovo su ti grobnice izgleda, jao, otvorena. Dobro, šta je otvorena, Impe? Jao. I, gledaj, onako i fazon je ovo odrađeno, bora, šta ima tu, Impe? Jao, Impe! Ima svega. Pa šta je ovo? Pa otkud ovo, šta je? Jao, ljudi. Pa Impe? Impe, da ovdje duh nije preživljavao, Impe. Ko zna, znači ovdje nije samo duh, ovdje moglo 58 duhova preživljavati. Ljudi moji, pogledajte vi ovo, pa jel moguće, pratimo, halo, vidi ova Impe, ovdje stoji ovaj neki faraon. Faraon, jel faraon, nije faraon, ko je ovdje? Ramzes treći. Dobro, dobro, uglavnom ljudi moji, znači ovdje vidite i sam, gledaj lavova Impe, gledaj lavova Impadine, brate moj, bjež majmune jedan. Šone, ja sam, nije da sam iznenađen, ja sam preiznenađen, Impe, halo, vidi vam neki planina, gledaj kako su planine odrađene, brat. Ljudima. Svaki metar nešto napravljeno. Ja ne mogu da vjerujem, brat. Ali me ona piramida zanima. Koja, ova najveća je ovdje, ova prva? Pa buraz, i mene zanima ta piramida, ali znači gledaj ti, brate. Ali ja vidim imao 3 piramide kad se ovako... Pa ima, 4, 3. Imaju i male ovdje, vidi. Ja, evo i ovdje ljudima, šta ima u njima, šta, Impe, halo, ovamo izgleda neko selo, buraz, gledaj palmi, gledaj što je neko palme napravio. Aha. Pa jel ovo palme ili obično drvo, pa mene na palmu posjeća. Gdje si otišao, Impe, halo, gdje si konju? Pa tu sam, brate, tu sam. Pa gdje si tu, ne vidim te ja, Impe. Evo me, druže, evo me, tu sam, znači, pored lame. Pored lame? Aha. Evo mene, pored lame. Aha, šta nije, Impe, Jess konj. Šta ima lama? Ne, ja ne mogu da vjerujem, ljudi, negdje je otišao Impe, znači, definitivno. Tu sam, Šone, bolan, tu sam. Pa gdje si tu, konju, jedan, evo ja tebe tražim, ti govoriš, tu si, tu si, mogu sjesta. Evo ja sjesta. Ja pokušavam na lamu da sjednem. Čeka, evo ja je priptomio, Impe. Halo, pa nikako izgleda, ona neće da ustane pa to ti je, dobro, nema veze, znači Impe, ajde, molim te dođi do mene jer ja tebe ne vidim, brat, znači stvarno što se te toliko gubiš, aha, pa joj, viđe, eto mene, tu sam, pa kako si tu, brate? Pa tu ono pored lame bio eno... Pa on je tamo, ja, dobro, hoćemo prvo piramide istražiti ili ajmo ovam u ovo selo možda da vidimo šta ima. Znači izgleda neko selo, džungla neka u pitanju, ljudi moji, stvarno možda neki duh... Znači, buraz, jel ovo palma, mene na palmu posjeća, mada nije, pa ja, pa to je to, znači gledajte kako visoka palma, znači odrađeno je, ovo je sve inače ljudima i custom pravljeno, tako, Impe... Vidi kuća ovdje, Roki. Imao šta u tom čestu? Imao? Ču, nema ništa. Pa kako nema ništa? On to samo za ukras stavi. Imao tu šta? Nema, da ne otvaram ja džaba. Gledaj kuće, bolan. Gledaj kuće. Evo ja ću ovu da budem, da ovdje istražim. Gledaj kako je nekako mala, iznutra izgleda veliko. Svaka šast onom koji je ovo ukradio, znači nije da je razvalio. Ne, ovo je, znači ajde ljudi dole u komentarima napišite za sad, znači iskrenu ocjenu od 1 do 10. Pretpostavljam da je ova, šta je ovo Impe, ima i dole, a ovdje je Jess samo. Jess, šta je? Šta je ovo, jel, brod? Ja, ljudi moji. Pa jel moguće da i ovo neko pravi? Pa dobro, vidi, iskreno, brate. Zameti to. Ja, pa još jedan ovdje, ovaj tek sad vidim. Vidi ovo ovaj. Impe, još jedan brod tamo. Šta si rekao, zamisli 100? Pa zamislite da mi preživljavamo 100 dana, pa i mi vjerovatno pravili ovako neke stvari, ali uče. Ali ti i ja ne bi ovo napravili za 1000 dana. Pa dobro, možda i bi, pa 100 dana, čeče, nije to malo, i to 100 pravih dana, ljude, moje braće, moja, ajde da vidimo ovamo imali još ta. Uuu, Impe, vidi ovo, od vam, jes. Jes, nesto. Ma odi vamo, ma nemaš ti balam, pa majmun, pa majmun. Da iskraftam nešto. Halo, šta kraftaš da me reci? E, neću ti reći slone jedan. Vid majmuna, još me vrijeđa, ljudi moji, braćo moji. Dobro će nam doći. Možda pikeks, jel pikeks, a? Ne pikeks. A zašto će nam pikeks, realno? Ajde, živo me interesuje, ljudi moji, šta on sad tu pravi. Vi lupte subscribe-u koliko još uvijek niste. Šta je, šta moliš? Šta je konj? Šone, Plankovi, da napravi brodić. Brodić? Pošto to je najmanji problem, bras. Molim, Impe, jel ja ne znam napraviti brod, jel ovo nije ovako? A, moraš i lopatu napraviti, ja ne moram. Pa jel ti mene zezaš, majke? Moraš veslo napraviti, druže. Čuj, veslo, kako veslo se pravi? Pa lopata. Ostani, ne kontam. Šta da napravim? Napravim lopatu i onda stavim običnu lopatu. Ja. Dobro, evo napravio. I sad napraviš brod običan i staviš unutra lopatu. Daj, brate moj, ti mene stvar... Pa ovo ima smisla, buraz, da ti budem iskren. Inače, ljudi, možete da primijete da ovo nije onaj standardni Minecraft, znači, bukvalno je onaj drugi Minecraft, ali ima dosta nekih boljih i ljepših stvari. Pogledaj ovo. Gdje ćeš, konju? Halo? Dobro da, hajde. Nemoj, Impe, pa noć pada, mislim, pala je već noć. Prespavamo tam na brodu, ajde. Pa šta ću na brodku, znam da nema kakav gusar, Impe, ba, odo ja ukću ovamo prespavao. Dobro, eto i mene ukću, ajde. Joj, ja sam se naspavao, ljudi moji, ali pogledajte vi samo kako ova kuća izgleda, znači ja ne mogu da vjerujem. Halo? Pa kada si ti usto konju jedan? Što ima, je dobro? Evo, dobro, ja sam se naspavao da valja, joj, gledaj, i dalje ne mogu da vjerujem u kakvom se mi svijetu nalazimo, čovječe, pa da li je ovo normalno, ljudi moji? E sad, slušaj, Impe, ovo selo manje više, ja mislim da izgleda ovako kako izgleda, znači svaka kuća je na sličan fazon, ali ono što mene interesuje jesu one piramide tamo na početku. Znači, slušaj, evo ja idem tamo, već trčim tako da, ajde, prati me ovamo i ništa se ne skiraj, joj, koju ćemo u najveću istražiti, ha? Ja bi najveću, definitivno. Najveću da istražim. Ko zna šta se unutra sve nalazi, druže. Dobro, pa vidjet ćemo, znači sigurno da ima neki faraon, mislim trebalo bi, ljudi moji, tako da, o tom potom. Impadine, halo! Pa sačekaj me, konju, jedan... Pa gdje ovdje ulaz, međete, jedan nema ulaza nigdje u piramidu. Pa, ja sam mislio da je ovdje negdje. Čekaj, možda je ovamo negdje. Da se ne ulazi možda sa vrha piramide, Impe, a? Ma nema mi smisla, ti ću se penjati na vrh piramide pa da uđe... Pa otkud znam, buraz, možda ima neki merdev, eno i tamo jedan brodić, Impadne, eno i tamo jedan brodić. O, evo ovdje vidim nešto. Šta vidiš, gdje vidiš? Eno neki lantern, neki čestić. Gdje gledaš, ušta gledaš? A, evo ga, pa evo ulaza, Impe, ovdje ba, e! Ovdje vidim šta ima ovdje, ne viš, gdje je ulaz? Evo ovdje, ali ne možemo ući, halo? Pa šta je ovo, pa šta ovo? Čekaj. A možemo da rušimo jedino rukom, Impe. Stani, pa evo i ovdje ima nešto. O, šta je tu? Aj ti prvi, ako... De, nemoj, Impe, ba nemoj se zezati, imaš šta ovdje u borićima, nema. Nema. Pa što ja da idem, šta nisi uzeo onaj crafting table, konju jedan? Jo, Impe. A tu ti, daj, postavi to tu. Eto ti. Postavi, pa postavi konju, šta je to? A ne može ovdje da se postavi. Sad ćeš vi kad ja pikexem napravim fino, ajmo sad lagano, od dva. Pa šta će pikeks? Ajde, Impe, moram ovdje da rušim da glavom ne zapinjem. Ovo ima pikeks. Pa ti napravio već, jel? Nije našao. Impe! Ha? Šta je? Dobar dan! Oooo, gdje si? Šta je ovo, bolno, ovo je prvi, a koji je ono bio treći ili drugi? Jel, pa majmune, to je sad sam ja bio, ali s one strane. Jo, ljudi moji, pogledajte ovo, ode ja, Impe, dole, Dole se krije neka tajna, pa odi vamo konj, odi vamo, evo čekam te, ma neću majmune, odi vamo čekam te. Ma hoćeš koji prijeti? Ajde balan dolazi, ma nisam ja ti konju, jedan to ti mene pomiješao sam sa sobom, malo ja zaglavio, dobro, sve u redu. I ti si bio, dobro. Impe, bojim se da je ovo zatrpan ovaj dio, mislim ne možemo nigdje dalje, Impe, halo. Što ne mogu u ruku da stavim drugu svoju? Ma šta stavljaš konju jedan? Ma lantern. Ma kakav crni lantern, konjino, vidi ovo, ne zapijel smo ovdje, ne možemo sad. Pa nema, a mislim, pa ima gore neka dva putića, znači tu sam vidio. Ajde ovdje, gdje ćemo sad? Da idemo odmah ravno gore, jel? Ajde ovdje desno. Ajde, idem ja desno da vidimo šta prvo ima tamo. To samo ruši. A može, dobro. Ajde ovako, pa neće tamo niko govorit. Dobro, pa vi konja, ljudi moji budali. Možeš misli koliko je ovom trebalo vremena da ovo napravi sve. Znači stvarno ljudi, ocjena od 1 do 10 pa 20. Pa malo li je 100 dana, ako nisu slagali, ako nisu juče preživljavali ovdje. Mislim taj što je preživljavao, ako nije više dana preživio. Slušaj, ajde govori. Marš majmune jedan konjski, znači ljudi lajkujte video. Mini igre, slušaj me ovako, znači konto sam da igramo prvo od skrivača, međutim mislim da imam bolju ideju, a znaš i ti koja ideja, daj malo ti hranje što samo za sebe uzeo. Halo, hvala. Znači, slušaj, bukvalno imamo sad jedan item, na primjer, imamo jedan item koji ide da vidi, može, to je taj. E sad, moj zadatak jeste da ti žmiriš, da ne gledaš gdje ću ja da odim. I da sakrijem ovaj item, dobro, ali nemoj da čituješ, znači tako drži tu glavu oborenu. E sad ja od ovu da sakrijem, znači ljudi moji na neko mjesto, a impetom zadatak jeste da nađe upravo ovaj item. Znači, pazi, pomoć ti tako što ću ti govoriti toplo hladno i ujedno dobijat ćeš još tako te neke hintove, ako baš ono ti bude teško. Međutim, ti si ograničen sa vremenom, samo da ti kažem, znači pa tipa možda na neki 5 minuta, jeste, znači bukvalno ćemo tako to da napravimo, a ja ovo ću da sakrijem ljudi moji, pa možda evo ovamo, a šta vi mislite ovdje negdje? Ja sam više sakrio druže. Čekaj, nisam međe da jedan polako. Ne moguće da gledam ovaj pjesak. Pa samo gledaj šta ti smeta međe. Stan sad moram ja doći do tebe i onda ćemo da nastavimo, razumiješ? Znači onda ti tek krećeš, čekaj što ja idem ovim putem. Evo me, e sad nadam da ti to nećeš prvi da nađeš, mislim ono, da nećeš da pronađeš, jer ukoliko pronađeš, ja sam izgubio, ti ispobijedio. E, od vam sad, ajde. Yes, kuc. Evo me, burac, halo. Ne vidim te. Evo me, evo skačem, vidim te, a od vam. E, ajde, kren ti sad. Pazi, ja sam možda, brate, sakrio to i ovu piramidu, sam ti nisi vidio da sam u njoj odšao. Sad ćemo mi to da vidimo. E, a nisam bio u ovim manjim piramidama, a možda i jesam, ljudi moji, da vidim ovo, realno nismo istražili. Ovdje je hladno, burac, hladno. Hladno. Pa to nije baš, ali dobro. U stvari jest, pohladno je. Dobro. Gdje ćeš tamo? Pa ovamo kontam. Pa tu je hladno, buras. Jel hladno je ovdje? Hladno je tu, znači hladno. Dobro. Mlako. Mlako? Pa tu je, uglavnom, evo ti hint, u selu je. Znači u okrugu, mislim u krugu sela je, tako da znaš. Mlako je i dalje, halo, nemoj me miješat sam sa sobom. Pa evo ljudi, vidite li vi koji su zapravo sličnosti ovog magarca i ovog magarca. Znači jednaki, braćo moja, nikom ne govorite. Ajmo dalje. Ovdje je toplo, vjerojatno. Pa tu je onako, buraz, iskreno, onako, ni mlako, ni hladno. Tako je, ni mlako ni hladno. Popnemo se mi gore i aaa, u pomoću. Eto što ti znaš, pa vidi se. Op, to je to. Aaa, u pomoću, da vidimo sve bolje. Evo ja sam gore, Impe, halo, sam da znaš. Nek si. E, gdje ti meni objasniš što ja mogu da jedem, buraz, halo, tamo je ti već hladnije, brate, sam da ti kažeš. Dobro, hladnije, okej. Ljudi moji, vi znate gdje je taj item, pa ne znam, iskreno ja kontam da imaš još neke 3 minute, ajde tako ćemo da kažemo. I stvarno nije jasno ljudi, u ovom Minecraftu možete da jedete hranu čak i ako niste gladni, tako da i to je dobra stvar. Slušam! Ti mi reci, evo, jel ti nekad jedeš neku hranu iako nisi gladan? Logično, pa eto. Gdje si se izgubio, Ipe, gdje god da si hladno je, ledeno je. Kako, što? Pa ne vidim te ja na mapi, jesi ti na kući nekoj? Sam nekoj bio u kući. Jess, evo mene ovdje kod seljaka. Au, jel si to? Pa ti mene govoriš hladno, toplo, hladno. Impe, ne vidim ti, izgubio se, buraz, ti sam idiješ. Evo mi za tebe budalo, majmo. Gdje iza mene? Aha, pa što stavio to na glavu, miješam te sa seljacima, međed. A, budale. E sad, slušaj, znači, ajde da kažemo da ti je, evo ovdje gdje se ja trenutno nalazim, onako već malo toplije. Dobro. Sad ti već možda nagađaš gdje je tu. Dobro. E, tu je toplo. Pa realno, ljudi moji, moramo malo veći, mislim, malo bolje govoriti, ali ajde, ne ima veze. Onako, mislim, vidi, iskreno, mlako je. U jednoj od ovih ovdje kuća je, tako da znaš, znači, eto. Sve toplije i toplije postaje, Impe, sve toplije i toplije. A tako, znači, aha. Eto ti sad istražuj, gledaj. Jel tu, gdje ćeš to? Gdje ćeš to, međet? Da vidim, jel ovdje? Nešto ti ja više ne govorim, toplo hladno. Mislim, realno toplo je, evo. Dobro. I, ali stani, ja sam taj blok sakrio, Impe. Razumiješ? Ne učeš da... Nema vezi, majmune, ja neću ti meni govoriti gdje ću ja njega ostaviti. Jes našu? Majmune, jedan, evo ga. Ja, ljudi moji, dobro. Pobjedio si. Znači, ljudi moji, što se tiče mini igra, pošto hoćeš konju jedan? Hoćeš, ja tebi sakrijem sad. Pa ajde, ali na brzinu ono, razumiješ? Znači sad ti pa ja manje vremena da imam i žmirim, evo ovdje ljudi moji. Joj, ljudi moji, pa ja ne mogu da vjerujem, pa i svanulo je ovog međeda i još nema, znači još ga nema. Gdje si konju jedan, gdje si? Izađi iz te kućice. Kakve kućice, nisam ni bio u kućici, znači... Iza, dobro, ja. Hladno, ledeno, hladno. Hladno, ledeno, znači ti si iz ovog pravca došao, tako da pretpostavljam da je tamo nekako. Ajde, hladno, hladno. Hladno, jel? Mlako. Već je mlako, jel? Znači u ovoj piramidi ovamo. Jel moguće da stavamo sakrijem? Aj, mlako, mlako, mlako. Mlaki je, mlaki je. Čuj, mlaki je. Mlaki je, hladno, hladno. Pa Impe, ba ti mene smrdaš, buraz. Pa šta je ovo, ljudi moji ba? Pa kako, stani, ovdje je mlako. Stani, jel ovdje je mlako? Hladno, hladno. Pa sad sam mi rekao ovdje da je mlako. Nisam. E, mlako. Ovdje mlako, ti su zakopo Impe, nema tog ba, halo. Nisam. Dobro. Mlako. Mlaki je, znači ovamo. Toplo. Toplo. Pa Impe upustim smo, normalno će biti toplo, a budale čeka ljudi, on s mene sprda, šta je? Pa ja, ajde, toplo, vruće. Pa Impe. Pa ja ne mogu da bilo. Jel ovo bilo, jesi ovo ti postavio ili je bilo ovo ti postavio? Za ovo ne znam. Impe, daj ba, sprdaš se, poraz, pa... Pa trebao si ovo učest šakr konjino. Nije majmune ba, tu ni bilo. Joj majko. Nego mene je bilo, alo. I kad god si bio blizu mene, bilo je toplo. Vidite li vi braćo moja, pa čovjek se sprda 100% jedan kroz jedan. Pa ja ne mogu da je vjeri. Ne vezi, ja se braćo, nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite Impetov kanal. Čuju ono, još čuo lavije što hrak. Dobro, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Zdravo, boj.